Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobro nam došli u još jedno izdanje emisije Komunalac. Kao što se iz uvodnih kadrova dalo naslutiti, naši večerašnji gosti itekako imaju veze s cestom. Oni su članovi udruge Karavana za život, bajkeri na cesti. Pozdravit ću najprije našu gošću, gospođu Anu Trusić, voditeljicu udruge u našoj susjednoj nam Primorsko-goranskoj županiji. Dobro vam večer i dobro nam došli. S nama je i gospodin Damir Ilić, dopredsjednik udruge Karavana za život, bajkeri na cesti. Dobra vam večer i dobro nam došli. Ne znam koliko naši gledatelji znaju o vašoj udruzi, koja je zapravo njena svrha i kada je formirana. Gospođo Ana, možemo li nekoliko uvodnih riječi? Ovako, Karavana za život, bajkeri na cesti krenula je sa svrhom da obrate ljudi pozornost i na nas. Znači da probamo smanjiti ta stradavanja na cesti. Udruga je nastala prije 2 godine. Cilj nam je pokrenuti ljude malo da više razmišljaju o tome da smo osjetljivi na cesti, da i mi želimo živjeti. I koje su neke od aktivnosti udruge, odnosno što smatrate vašim najvažnijim dijelom rada u ove 2 godine? Najvažniji dio rada bi definitivno bio to da upravo da smanjimo to stradavanje na cesti, da se ljudi što više educiraju prije nego što sjednu uopće na motore, bilo to skutere, bilo na velike motore, jer zaista sjedaju ovi djeca mala što već kreću i bez opreme i nepripremljeni, sjedaju na prevelike motore koji nisu dorasli, koji trebaju doći stvarno s vremenom, s iskustvom. Gospodine Iliću, koliko vaša udruga ima članova? Mi nismo udruga koja radi na masovnosti članova, nego radimo na masovnosti okupljanja motorista sa nekim zajedničkim ciljem. Kao što je kolegica rekla, udruga bi htjela smanjiti tu smrtnost motorista na cesti. Ne znam, u prvih 9 mjeseci je poginulo 5 motorista u Istri i 38 teže ozlijeđeno. Tako da je naš cilj kao udruge da uđemo među sve te ljude koji voze motore i da ih na neki način i educiramo i objasnimo kako je sigurna vožnja, a s druge strane htjeli bi skrenuti pozornost na sebe prema vozačima ostalih vozila. Jer od ta 5 smrtnih slučajeva 4 su skrivili vozači automobila. Što je, gospođo Ana, prema vašem mišljenju onda najvažnije da mi, ostali sudionici u prometu, znamo o motociklistima, njihovoj načinu vožnje i zapravo koji su tabuji vezani uz motocikliste koji često nisu prvi krivci? Ovako, prije svega nepoštivanje, znači izlaze nam, izletaju na cestu, misle da su brži, pa gdje mi ne možemo pri velikom, kad voziš, ako naglo zakočiš, velike su šanse da ćemo pasti. Znači oduzimanje prednosti, pod broj 1. Ne gledaju retrovizor, znači čak znaju dati pokazivač smjera pa se predomisle pa nam skrenu, oduzmu nam i na taj način put. A što se tiče tabua, pa ne znam, evo samim tim i što sam žensko mogu reći da im je tabu još uvijek žena za volanom. A kamoli žena na motoru? Da nisu više bajkeri što su nekad davno bili, možda oni stetovirani, masne, duge kose na čoperima. Stvarno, to je nama stil života, ja to stvarno volim. Imam dijete doma i želim se vratiti živa kući. Dakle, to nije samo po sebi a priori nesigurno kao što ljudi često misle. Da. No, rekli smo koje su greške i što mogu skriviti ostali sudionici u prometu. No, koliko su uopće naše ceste, a sjećamo se masovne prometne nesreće u vašoj županiji, prilagođene vozačima motora? Isto tako, isto je jako puno iskopano, pijeska na cesti. Od prošlog snijega se još nisu očistile ceste. Baš u mojoj županiji imam više primjera toga gdje je još od lanjskog snijega, a dolazi nam novi. Da čujemo. Koje su te lokacije? Može se netko čuti? Pa evo ja prema Viškovu, recimo, ulazak na Marčelje, na svakom skretanju ostalo je sa strane jako puno. Mislim svuda sad, evo polako nama dolazi lišće i ali sad već mi smo sve manje na cesti. Tako da mi sami sebe pazimo. Nama je veći problem, druga vozila, rekla bi, najveći problem. A drugo, ćemo mi pomalo. Gospodine Iliću, što je s Istrom? Koje su, da tako kažemo, nekakve crne točke u našoj županiji? Pa, u biti nema nekih baš isključivo crnih točka. Ja bih rekao da su sve županijske ceste crne što se toga tiče. I
istarske ceste su specifične po tome što su i lijepe za vožnju. Tako da jako puno motociklista dolazi iz susjednih nam zemalja i mi odavdje u Istri se vozimo i zbog toga ima i puno i nesreća. A kažem, neke baš posebne crne točke ne bi naveo jer nema ih takvih, ali sve su nam ceste takve kakve jesu. Ima tu svega i neprilagođene brzine i neočišćenoga, ali u biti su i to. Problem je što su tako lijepe pa nas ima puno na njima. Surađuje li vaša udruga s policijom? Da, liječnicima, dakle ljudima koji zapravo imaju isti cilj koji je... Sve naše akcije su popraćene uz podršku Ministarstva unutrašnjih poslova i prometne policije i ovu karavanu koju organiziramo početkom 5. mjeseca. Možda da se malo na to osvrnem, to je zamišljeno i već druga karavana je odrađena. Kreće se iz 7 smjerova iz Hrvatske, znači iz Slavonije, Dalmacije, Zagorja, Istre, kreću kolone motorista i okupljali smo se ove 2 godine u Karlovcu gdje smo održavali tako neke škole sigurne vožnje, neke pokazne vježbe, naravno sve u saradnju sa MUP-om i sa stručnim službama koje su za to zadužene. Spomenuli ste Karlovac. Ja sam u pripremi za ovu emisiju pogledala intervju jednog vašeg kolega iz vaše udruge, gospodina Mladena Stjepana Vitkovića, koji je podsjetio, odnosno još jednom istaknuo važnost sudjelovanja vašega u autoškolama. Dakle, neke stvari je itekako dobro znati u praksi. Pa on ovdje spominje zaustavni put, vožnju preko pijeska, prolivene benzine, pa recimo refleks izbjegavanja prepreka koji se može naučiti samo u praksi, dakle sa što više vježbe. Koliko je važno da vi koji znate kako to izgleda svakoga dana, o tome govorite onima koji će tek postati motociklisti. Gospođo Ana. Izuzetno je važno. Baš tako, od samog početka treba educirati mlade. Evo, rekla sam, kad klinci već sa 16 polude za skuterom i kad krenu da znaju šta ih očekuje i koliko je važno naučiti sve te stvari jer se zaista mogu naučiti. To dođe s vremenom, ali kad si frižak, kad si iz početka tek došao, sjeo, onda malo znaju divljati, pa evo ne znaju se snaći u situaciji. Jako puno bi trebalo baš u autoškolama pokazivati. Možda baš i to šta se događa kada dođe do nesreće, nažalost. I što znači vožnja bez opreme i što znaju otići kao samo ide do dućana po kruh pa ode u hlačicama, kratkim i majicama. Što znači oprema, što znači... Ovisno je, dakle, radimo li 100 metara ili radimo 5000 km. Naravno. Recimo onda što su osnove sigurne vožnje? Od opreme pa do načina vožnje. Evo, prepustila bi Damiru, malo iskusniji. Osnove sigurne vožnje, nadovezao bi se na ovo što je kolegica rekla. Nama nedostaje taj prometni odgoj. Možda čak krenuti u osnovnoj školi kao što je nekad bilo gdje bi se djecu obučavalo od bicikle, mopeda, pa onda pomalo naprijed ići sa time u tom prometnom odgoju, toj prometnoj kulturi na kraju krajeva. A što se tiče same sigurne vožnje, oprema je vrlo bitna, to je jasno i sama kaciga, ne znam, danas košta upola manje nego što košta kazna za nenošenje kaciga. O tome koliko ona vrijedi kad čovjek padne ili dijete padne na motoru ne vrijedi ni pričati. Normalno ispravan motor, tehnički ispravan. Sva ti propisi i pravila koje postoje treba ih slijediti jer nisu izmišljeni da bi nekoga tlačili nego da bi nas zaštitili na cesti. A kažem, mi smo na 2 kotača itekako ranjivi. Procurili ipak, bez obzira na mjere sigurnosti, ali i naše zakone, na cestu nesigurni motori? Dakle, motori koji su preduvjet za nesreću. Nažalost, i automobili i motori. Ima ih jako puno neregistriranih i tehnički neispravnih. Ali to nije naš dio posla, to je dio posla koji bi trebao MUP odrađivati i odrađuje, ne. Ali nažalost to je realnost, to je činjenica. Pogotovo po manjim mjestima gdje ono što je isto malo prije rečeno, ono samo da skoči do trgovine ili tako nešto i desi se nesreća. Znamo kako su danas mladi, koje smo i prije spomenuli, da tako kolokvijalno kažemo, nabrijani na brzu vožnju. Mogu li, odnosno koja bi bila idealna dob, iako je zrelost subjektivna stvar, za sjesti na motor recimo ove ili one jačine? Samim tim mislim da sjedanje na motor, recimo ja imam dijete od 13 godina. Kao suvozač počeli smo se voziti, ali znači pod punom opremom, sigurno i polako. Što se tiče ovih drugih klinaca koji sami žele sjest, evo od skutera od 16 godina pa nadalje.
Koliko alkohol kumuje prometnim nesrećama u kojima stradaju motociklisti, osim brze vožnje? Ili je to nešto manji postotak na u ostalim prometnim nesrećama s ostalim vozilima? Na motor se jako teško sjeda pod utjecajem alkohola, puno lakše je sjesti u auto. Iako isto tako postoje, ali kažem, to su većinom baš ono što smo prije spomenuli, ljudi koji su u nekim manjim sredinama i oni iz svoje lokalne birtije, konobe, ide do svoje kuće i misli da mu se neće ništa dogoditi i normalno na tih 500 metara mu se dogodi. Što je s vašim motorima zimi? Dakle, otprilike vožnja motociklista traje koliko i turistička sezona, često i nažalost možemo to reći. Što i na koji način vi živite svoju ljubav prema motorima zimi u jesenskim, zimskim mjesecima? Pa ja osobno ne spremam svoga ljubimca na spavanje. Da, svaki sunčan dan kad imam slobodnog vremena ja to iskoristim za vožnju. Jer zaista to je nešto što me opušta, što mi ispunjava, što mi puni baterije, tako da moj motor ne spava ni zimi. Evo, tako da mi imamo i organizirana druženja, ove naše moto susrete i zimi, tako da uvijek se ima neki lijepi džir baciti, tako da šteta je da budu u garaži. Gospodine Iliću, sljedeća je karavana na proljeće 2014. Što dotad? Čime se bavi udruga? Do tada se bavimo baš tim edukacijama. Imamo jedan demo tim, je sad osnovan u Zagrebu koji će ići po cijeloj Hrvatskoj, ovisno o zainteresiranosti lokalne sredine, odnosno ljudi. Sad bi novim putem isto pozvao sve da se jave. Ako skupimo određenu grupu zainteresiranih motorista, taj demo tim će doći ovdje u Istru i prikazat će te načine sigurne vožnje. Naravno, isto u suradnji sa MUP-om odradit ćemo i neku malu školu sigurne vožnje, neke demonstracije. Pogotovo roditelji koji imaju početnike, neka nam se jave, nešto ćemo napraviti. A inače radimo i na drugim stvarima. Pokušavamo dogovoriti nekakve sastanke sa ministrima prometa, obrazovanja, kako bi neke stvari pokrenuli, ovo kao što sam rekao, taj prometni odgoj i prometnu kulturu da uđe u škole. Recimo, naši motocikli su oporezovani kao luksuz, što je po meni vrlo nepravedno. A jedna jahta, porez na jednu jahtu je koliko je na jedan motocikl, veće kubikaže, odnosno veće snage, tako da je to prilično destimulirajuće. Što je s tim porezima u ostalim zemljama Europske unije? Jesu li oni niži? Jesu, niži su i porezi i sama tehnički registracija uz mogućnost recimo da se registrira na 2-3 mjeseca i da se to osjeti, ne financijski, za razliku od Hrvatske. I to je isto jedna od naših tema koju pokušavamo riješiti. Ne znam, u Italiji se može imati 2 vozila iste kategorije na jednu registraciju, jer jedna fizička osoba ne može. Ja osobno imam 3 motora, ja ne mogu na sva 3 sjediti istovremeno, a plaćam za sva 3 punu registraciju. Kažem, radimo na tim temama preko zime i onda nam počinje priprema, a uvijek nam je udarno to edukacija svih. Kako onda izgledaju, gospođo Ana, te edukacije, demo timovi kada odlaze, što i kome prikazuju? Dakle, možemo li danas pozvati i osnovne škole, srednje škole, autoškole? Do sada je odrađena taj poligon sigurne vožnje u Bjelovaru. Nađe se jedan prostor kamo se to može odraditi, skupe se ljudi, svi zainteresirani, svi probaju, pokušaju, ukažu prvo šta misle da im je problem i onda poslije vide i ovi pokazivači im objasne gdje su griješili, kako izbjeći neke situacije, tako da olakšaju sebi i spase živu glavu. Koja je vaša poruka? Gdje najviše griješimo? Pa možda brzina, što se tiče nas samih koji to nekad malo znaju projuriti. A sve ostalo, evo, utjecaj i drugih sudionika u prometu, što automobila, što i ovih, ne znam, i mi koji vozimo motore imamo mali problema i sa skuterašima, jer zaista znaju malo previše zujiti. Sa svih strana ih ima, i lijevo i desno, to je recimo isto onako malo. Pretpostavljam i biciklista. Pa dobro, da, i oni, ali njima isto sezona ne traje isto tako jako dugo. Tu kod vas u Istri već je problem nego kod nas u Rijeci, pa evo ja baš i nemam neka ružna iskustva za sada sa biciklistima. Gospodine Iliću, koja je vaša poruka?
svim sudionicima u prometu, pa tako i pješacima. Znamo kako su oni nekad, nažalost, osobe koje stradaju. Poruka je budimo strpljivi, budimo tolerantni u prometu. Jako puno nesreća bi se izbjeglo da su ljudi baš to, da nisu nagli, agresivni. Treba paziti na sudionike. Jednaka osnovna prometna kultura. Nije uvijek čak ni bitno ko je pogriješio u tom prometu, bitno je da se ništa ne dogodi. Znači, greške su neminovne, svaki čovjek koji bilo šta radi i pogriješi, ali isto tako treba malo biti lakši na gasu. Postoji ona ručka koja se zove kočnica ili papučica gdje se može i malo spustiti taj gas i puno više tolerancije prema ostalim sudionicima. Isto tako molio bi sve vozače automobila da nas vide. Jer to je jedan od najvećih problema što u X misle daleko su, je li tako? Misle da smo daleko ili nas jednostavno ne registriraju. Da je kamion taj koji dolazi bi ga registrirali, ali motoristu to je nešto malo što prođe i ja sam osobno doživio par puta da me čovjek gleda, a ne vidi me. I da izleti ispred mene i tako. To bi bila neka osnovna poruka, a ostalo pozvao bi sve motoriste. Mi imamo, ako smijem i to, organizirali smo, mi to zovemo Bikers Help Call. U biti u cijeloj Hrvatskoj javljaju se ljudi koji su spremni pomoći motoristu u nevolji. Imamo jednu interaktivnu kartu koja je na internetu. U slučaju da neki motorista se nađe iz bilo kog kraja Hrvatske u nevolji, može nazvati ako u Istri zove mene ili u Poreču nekog drugog i tako u tim krajevima. Molio bi one koji žele pružiti pomoć čovjeku u nevolji, neka nam se jave. Bio to obrtnik, bio to ugostitelj ili tako nešto koji je zainteresiran za nas da nam pomogne, tu smo. I privatne osobe, dakle. Nama isto uskače, puno nam znači prespavati negdje ako se nađeš, ako se dogodi neka situacija koja se ne može riješiti odmah. I to je duž cijele Hrvatske. I ne samo Hrvati, nego i stranci koji dođu. Imali smo i takve situacije, tako da je već počelo funkcionirati. Evo, za domaće i strane gledatelje možemo napomenuti kako imate i otvorenu Facebook stranicu, dakle na koju se svi mogu javiti, učlaniti i pogledati sve čime se bavite i najnovije informacije kojima stranicu ažuriraju vaši članovi. Stranica nosi naziv udruge, dakle Karavana za život, bajkeri na cesti, pa se tamo može naći kako surađujete s Crvenim križem, o kakvoj se suradnji radi, dakle opet solidarnost na djelu. A tu smo mi više logistička potpora. Mi smo tu da pomognemo, Crveni križ organizira, a mi da distribuiramo, da uletimo. To je više ovako naša suradnja. Nema tu nešto direktno povezano sa djelovanjem karavane, ali uvijek smo mi otvoreni za svakoga ko nešto radi dobro da pomognemo neku humanitarnu akciju. Evo, ona je u Rijeci organizirala jednu humanitarnu akciju skupljanja čepova možda. Sad smo prošli četvrtak imali akciju sakupljanja plastičnih čepova za društvo multiple skleroze u Rijeci, za Primorsko-goransku županiju, koji u principu te čepove sakupljaju. Onda gospodin iz Italije dođe, otkupi i njima donese sve potrebno što im treba za rad udruge. A u principu taj čepić završi u smeću i tako je bila lijepa reakcija drugih ljudi. To je, znači, sad smo prikupili negdje oko 300 kila, ali je fora u tome da sad svi skupljaju, svi šalju, zovu, evo baš na putu prema ovamo. Dakle, dobra djela se šire. Da, to je bitno, nam je bilo bitno da se čuje i da svi počnu prikupljati, jer ta akcija traje stalno. To nije bilo sad u četvrtak pa gotovo, nego evo, ljudi će prikupljati dalje. I udruga Karavane inače je takvi smo svi nekako ekipa da idemo kad god se može nekome pomoći da idemo odraditi to zajedno. Ali to nije recimo samo udruga Karavane, nego mogu slobodno reći 90% motorista na svaku akciju kojima će se nečem pomoći. Ne mora biti nužno, ljudi dolaze, ljudi reagiraju, da li je to dobrovoljno davanje krvi, da li je ovako neka akcija skupljenja čepova, da li je pomoć nekoj porodici ili nešto. Stalno smo aktivni i to je isto jedan tabu da smo mi neki drugačiji ljudi nego... Da vodite drugačiji način života, neuredniji. Da. Previše američkih filmova i previše tog ružni prljavi zli. Kako ste se vi, gospođo Ana, zaljubila u motore? Je li to bila ljubav na prvi pogled? To je bilo, roditelji su krivci, tako da mama i tata su vozili kad su bili mladi, to je vjerojatno nešto genetski. Tako da
to je baš ono od malih nogu. I Grobnik mi je blizu, tako da taj zvuk jednostavno ostao u meni. Dakle, vrijedi li ona sjednemo li jednom za motor, uvijek ćemo se vraćati ili pak to ovisi od osobe do osobe i njenih Ovisi afiniteta? od osobe, vjerovatno, jer dosta još uvijek, pogotovo žene imaju malo strah, ipak je to malo veliko, jako, pa onda više vole biti suvozači, ali i to je lijepo. A što biste vi danas poručila mladima koji žele što prije sjesti za motor, što prije dobiti dozvolu? Nekad je neoprez povezan s neiskustvom, iako često odrasli i iskusni misle možemo sve. Pa što zapravo poručiti mladima? Samo polako i sigurno i sve će doći. Jer nije bitno kad stignemo, bitno je da stignemo. Gospodine Ilić, vaša poruka za kraj ovog razgovora. Što se tiče mladih, strpljivo, polako. I ako ikako mogu, voziti se sa nekim starijim, opreznijim jedno razdoblje dok ne steknu neka osnovna znanja. Eto, čuli smo vaš apel i vlastima i probleme vezane uz porez, neoprez, brzinu. Ja vam se zahvaljujem na vašem dolasku i želim vam naravno što uspješnije aktivnosti, posebno kada je riječ o edukacijama. Hvala i pozdrav svim gledateljima. Hvala još jednom. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo s našim prilozima. Vidimo se uskoro.